A naši sinovi su malo veći. Mislim, stari je sin je punoljetan, dakle on više nije dijete, a mlađi je priča za sebe, tako da pokušavamo nekako živjeti normalno. A ne mogu živjeti normalno, ovo su sinovi bivšeg premijera i sadašnjeg predsjednika, dakle to uopće nije. Bez obzira što smo normalni. Mada mislim da nismo. Puno novcem i razumijevanjem. Ovo je fantastično, dakle, ovo već traje 5 minuta da nisam dobio ni jedno pitanje izvan konteksta svog posjeta. Svaka čast. I se zna da vrebaju velika mačka iz ovoga savane. Ali može jako puno novcem. Novcem, razumijevanjem, ali novcem. Dakle, ovo se sad ne upošta. A novaca u Zagrebu ima na bacanje. Na bacanje. Gdje bi trebali taj novac usmjeriti? To morate pitati s eksperta. Recimo, dobro je da su ovdje koji su bili u Bjelovarima, dakle ovaj prostor koji je nakon odlaska hitne pomoći ili je mogu biti još jedan shopping centar ili Luna Park, ne znam kaj. Kažete da u Zagrebu novci ima na bacanje novci, da znači mi piratno ne bi složio s vama, ali boji se da će ga zateći, mislim, čini se da će ga zateći i različiti postoji. 100% hoće. Iz dormara, predormara, nema sobi, ali kandidirao se, pobjedio se i to je njegova sudbina, karma, čakra, tantra. Ali onda zaista ima novca na bacanje? Ima novaca, ima puno, veliki je ovaj prirez, ja bih ga možda malo smanjio, ali ako ne, nekako se pametnije koristi. Zagreb ima per capita, barem je prije 2 godine imao više novaca. Ogromno, s tim se možeš uraditi. Može se napraviti hod. Evo, recimo, ja svake puta srce mi zaigra kad vidim neku novu skelu. Mada nisam siguran da će ovdje biti fasada, nego s obzirom da još nema ove zaštitne zavise, vjerojatno je ovo samo za pentrice, ne? To je, recimo, ovo lice grada je trebalo biti riješeno prije 10 godina. Gradovi iste ili čak niže razine blagostanja od Zagreba, u srednjoj Evropi, iz bivših država u kojima je prije bio komunizam, su to riješili davno. Zagreb nije Pariz. Jedan srednji velik grad, to je recimo primjer nerada i države i grada u okolnostima u kojima je novaca bilo puno i bit će puno.